Republika Hrvatska obilježava danas jedan od najvažnijih datuma u svojoj povijesti, obljetnicu međunarodnog priznanja u sjećanje na 15. siječnja 1992. kada je Hrvatsku neovisnost priznalo 12 tadašnjih članica Europske unije. Ovo je veliki praznik za našu državu, kazao je župan Ante Sanader, koji je ovom prilikom zahvalio konzulima i pripadnicima nacionalnih manjina koji su puno pomogli u stvaranju Hrvatske države. Posebno danas kad je Hrvatska pred ulaskom u Europsku uniju, kad praktično 1.7. očekujemo da će Hrvatska i postati članica Europske unije, do danas je već više od 20 država priznalo, odnosno ratifikaciju usvojilo u svojim saborima, odnosno skupštinama, i sigurno živimo za taj dan. Puno napora je uloženo za to da Hrvatska uđe u Europsku uniju od, evo, možemo reći, Domovinskog rata koji se odigrao nakon priznanja Hrvatske države, velikih žrtava, ali isto tako smo svjesni koliko je važna diplomatska aktivnost, koliko ste važni vi kao konzuli. Bilo bi lijepo kada bismo ovu državu svi doživljavali kao svoju, poručuje župan i poziva sve konzule da preko svojih kontakata upute poziv poduzetnicima koji žele ulagati u Splitsko-dalmatinsku županiju. Predsjednik županijske skupštine Petroslav Sapunar kazao je kako su svi prisutni osvjedočeni istinski prijatelj Republike Hrvatske. Jedan od najznačajnijih datuma je ulazak u Europsku uniju, kada ćemo svoje potencijale prezentirati svijetu i Europi. Potpredsjednik županijske skupštine Veljan Radojković je izrazio uvjerenje kako će našim ulaskom u Europsku uniju biti povoljnija investicijska klima. Potom se prisutnima obratila Silvana Kondić, doajen konzularnog zbora, koja se također osvrnula na nadolazeći ulazak u Europsku uniju. Na kraju željela bih naglasiti da Hrvatska u zemljama čiji smo mi predstavnici, odnosno počasni konzuli, ima prave prijatelje koji se raduju suradnji sa Hrvatskom kao punopravnom članicom Europske unije, a od nas, počasnih konzula, i dalje ćete imati svu pomoć i potporu koju ste, mislim, i do sad imali, i nadam se da će se naša dosadašnja dugogodišnja dobra suradnja i dalje nastaviti. Čelnicima županije se zahvalio i član Savjeta za nacionalne manjine Angel Mitrevski, koji je kazao kako im je županija uvijek izlazila u susret. Župan je kazao kako imamo dosta problema, posebno zato jer smo mlada država, no to nas ne treba sprječavati da zajedno doprinosimo kvalitetnijem suživotu kako bi svi zajedno išli naprijed. Muzika. 2012. godina je za grad Split bila najuspješnija godina do sada. Među ostalim, grad je dobio priznanje šampion Hrvatske. To je bila sezona za pamćenje. Ova će biti još bolja, ističe to čelni čovjek turističke zajednice grada Splita Vedran Matošić. Statistika ICM-a, Udruge turističkih zajednica gradova Europe u kategoriji gradova do 1 milijun i 500.000 noćenja, govori kako posljednjih nekoliko godina Split drži prvo mjesto u porastu. Evo i brojki za proteklu godinu za grad Split. Mi smo imali 280.000 dolazaka i 750.000 noćenja. To je tačno onako kako smo mi to i planirali. Mi planiramo 2015. godine prema našem planu ostvariti 1 milijun noćenja. Turizam je pokretač svega. Da nema turizma, ne znam gdje bismo bili, kaže to direktor Splitske turističke zajednice. Ističe važnost i najavljuje projekt City Break za ovu godinu, koji će se realizirati u suradnji sa nacionalnim hrvatskim avioprijevoznikom, županijskom te hrvatskom turističkom zajednicom, a u kojeg je uloženo 1 milijun kuna za direktne letove prema Splitu petkom i ponedjeljkom iz 7 destinacija. To se radi o Cirihu, Beču, Londonu, Frankfurtu, Minhenu, Rimu, Beogradu. Prema tome, mislim da ćemo iz tih destinacija dobiti goste na takvim programima. Mi se sad pripremamo prezentaciju tih programa zajedno sa agencijama i hotelima koji će dati paket aranžmane. Tako što ćete vi moći iz tih destinacija doći recimo u petak u Split uvečer, pa ćete imati transfer od aerodroma do hotela, neku romantičnu večer u hotelu. Sutra dan ćemo mi dati gratis razgledanje grada u 10 sati za te grupe ili za te individualce ispred našeg informativnog centra. Uvečer smo dogovorili sa kazalištem da se tim gostima daju dvije karte za kazalište koje ćemo isto mi sponzorirati. Naravno, oni mogu sutra dan ići na neki izlet i sami na neku večeru, a sve skupa će
po dolasku ih i obradovati i jedna Splitcard kartica koja će biti gratis isto tako. Taj kompletan paket aranžman će imati efekta i staviti Split na kartu kulturnih gradova. A turizam je u gradu pod Marjanom važan dio gospodarstva kao i ljudi koji ga vode. Bez ljudi, bez gospodarstva i bez ovih dućana i butigi koji su u ovom dijelu grada gdje turisti dolaze, ne bi bilo u stvari ni profita. I njih, kad god se radu neki potezi, u stvari njih treba pitati. To je osnovno. Počet ćemo od, recimo, ljetnog veza koje je trebalo napraviti ovdje u luci i te dileme oko toga da li vez ili ne vez, u stvari ne trebate imati dilemu. Vi samo pitate ovdje ljude iz gospodarstva da li treba, oni će vam reći treba, jer od toga žive. Onda u svakom slučaju zimi trebalo bi ova u navodnike vješala skinit i napraviti jedan, kao u svim europskim gradovima, imate zatvorene prostore koji su štekati, koji su montažni, znači neko lipo drvo sa staklom, zimi to ostaklit, da uvečer sa jednom laganom glazbom vi imate mogućnost da dođete na rivu i da ta riva živi do kasnih sati. Gost koji dođe u Split potroši dnevno 55 eura. To nije zadovoljavajuće, kažu stručnjaci, ali se radi na tome da se poboljša dolazak turista koji će više trošiti. Direktor Matošić je istaknuo značaj izgradnje koncertno-kongresnog centra koji bi Splitu donio novu kvalitetu usluge za platežnog gosta, te isto tako i bolje financijske uspjehe, i to praktično kroz cijelu godinu. Taj bi gost trebao trošiti, procjenjuje se, oko 165 eura dnevno. Centar bi se trebao izraditi na splitskoj istočnoj obali, što je i san mnogih turističkih djelatnika. Izgradnja plinske mreže kroz Kaštela očekuje se u drugoj polovini 2014. godine. Projekt vrijedan gotovo 70 milijuna kuna, kroz Kaštela će položiti mrežu u dužini od 148 km. Županijski pročelnik za gospodarstvo, razvitak i europske integracije Ivan Udovičić izjavio je kako je za cijelu županiju provedeno istraživanje potencijalnog interesa te je definirana osnovna plinska mreža za opskrbu gradova Splita, Solina, Kaštela, Trogira te za općine Dugopolje, Klis i Seget. Gotova je projektna dokumentacija za ishođenje lokacijske dozvole za osnovnu plinsku mrežu, a već u srpnju 2012. godine ishođena je lokacijska dozvola za distribucijsku mrežu na području Dugopolja. Za dio distributivne mreže za Split, Solin, Kaštela, Trogir i Klis proces ishođenja dozvola je u tijeku. Početak izgradnje visokotlačnog plinovoda Dugopolje-Split planiran je za listopad 2013. godine, a natječaj za izbor glavnog izvođača radova raspisat će se do kraja ovog mjeseca. Kontinuirano se provodi i marketinška kampanja kojom se želi prezentirati plin kao poželjan, ekonomičan i ekološki prihvatljiv energent. Kaštela će se opskrbljivati plinom iz regulacijske stanice Klis. Prije priključivanja na mrežu građani će morati izdati projekt kod ovlaštenog inženjera, predati projektnu dokumentaciju u ured koncesionara, izdati energetske uvjete za priključak na distribucijsku mrežu, izdati energetske suglasnosti za priključak na distribucijsku mrežu, potpisati ugovor o priključenju na distribucijsku mrežu te potpisati ugovor o opskrbi. Cijena plina regulirana je tarifnim sustavom. U Hrvatskoj trenutno iznosi 35 do 55 lipa po kilovat satu. Svima koji u prve dvije godine od izgradnje kućnog priključka imaju najmanje 500 metara kubične potrošnje, priključak se neće naplaćivati. Očekivana cijena priključka za obiteljske kuće iznosit će 7000 kuna, a za stambene objekte s više stanova 3500 kuna, zaključio je Udovičić. U okviru projekta Kamen, koji u okviru Europske unije IPA prekograničnog programa Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine provodi javna ustanova RERA Splitsko-dalmatinske županije, zajedno sa partnerima na projektu HERAG, Hrvatska gospodarska komora Split, Klesarska škola i gospodarska komora Hercegovačko-neretvanske županije, u Ljubuškom je održana završna konferencija projekta. Ukupna vrijednost projekta Kamen je 560.478 eura, ili oko 4.150.000 kuna. Europska unija financira 85% sredstava od ukupne vrijednosti projekta, a 15% su vlastita sredstva korisnika. Na početku konferencije obratili su se direktor razvojne agencije Zapadno-Hercegovačke županije Ivan Jelčić te ravnatelj javne ustanove RERA za koordinaciju i razvoj Splitsko-dalmatinske županije Srećko Radnić. Projekt Kamen financira se sredstvima Europske unije preko IPA programa prekogranične suradnje Hrvatska i BiH. Vodeći projektni partneri su Agencija za razvoj Splitsko-dalmatinske županije RERA,
u Republici Hrvatskoj i Agencija za razvoj Zapadno-Hercegovačke županije HERAG iz BiH. Projekt je nastao kao odgovor na brojne probleme u sektoru obrade i eksploatacije kamena, kao što su nedostatna institucionalna suradnja za dugoročno održivo planiranje i provedbu razvojnih projekata pograničnih područja, nepostojanje sustavno osmišljene baze podataka kao osnove za planiranje budućih aktivnosti u razvoju kameno-klesarskog sektora.